Zamolio bih svu djecu da dođu naprijed, jel' tako? Da se ne čekamo. Ja imam nali eksperiment koji bi htio da danas odradimo. Malo ćemo nešto sa vatrom raditi, ali ćemo biti jako pažljivi. Jel se s vatrom igrati, recite vi meni, jel se igramo sa vatrom? Ne pitam jel volimo se igrati s vatrom, jel se igramo, ne igramo se s vatrom, ali zato ćemo mi danas paziti, ali želim vam nešto ilustrirati i pokazati što je vrlo važno za naš kršćanski život. Ajmo, ajmo, bit će nam žao ako ne dođemo naprijed. U redu, ja imam ovdje tri svijeće. Koja je uloga svijeće? Zašto imamo svijeće? Što nam svijeće omogućuju? Ovako ćemo da vi mene vidite, pa malo i da crkva vidi, iako oni sad ne bi trebali slušati, to nije za njih, ali aj dobro, prostit ćemo im. Evo ga, imam tri svijeće. Što je uloga svijeće? Hm? Zašto imamo svijeće? Ha? Recite mi, pa znate zašto su svijeće. Nekada davno, to je za nas sad davno, ali nije bilo, nije bilo struje i kad je pala noć, više nije bilo ni svjetla. I onda su se koristile razne stvari. Jedna od stvari koja se koristila su bile i svijeće. Mi i danas koristimo svijeće više za rođendane, ili tako na druge neke situacije kad nam nestane struje. Što daje znači svijeća? Svijeća daje svjetlo. Evo, ja sam donio sada tu negdje upaljač i mi ćemo upaliti ove tri svijeće i stavit ćemo ih u tri različite situacije. Neće sve imati istu situaciju. Evo ja sad ćete vidjeti šta mislim. Znači upalit ćemo jednu. Šta nam kaže Biblija o svjetlu? Ne hm? mi možete reći dok evo ja palim. Šta bi Biblija kaže za svjetlo? Tko je kao svjetlo koje svjetli? Hm? Isus svijetli ko svjetlo, a što još? Za kog još Biblija kaže da svjetli? Biblija traži od nas ljudi da svijetlimo. Evo treba malo da se zagrije, malo da se vosak spusti. Malo sam čitao kako cijela ta reakcija postane, ali ne bi znao vam sve to objasniti, ni sam sve ne razumijem. Tu ima kompleksna cijela struktura kako to funkcionira i kako se stvara plamen i kakva vrsta plamen i tako dalje. Ono što je za nas važno, što je vrlo jednostavno, da ove svijeće sve tri gore. I sada kada ne bi, kad bi bio ovdje potpuni mrak, mi bi se vidjeli. Oni se ne bi vidjeli, ali mi bi se vidjeli. Dobro, okej. Okay. Što se dogodi ako ja sada stavim ovako, preko svijeća, pazite, možete se dići da vidite ovo, je li tako? Što se događa? Dignite se da vidite dobro. Evo, ova se već ugasila, wow, ova se brzo ugasila. Zašto se ta svijeća ugasila? Nema, da, nema kisika, ok? Nema zraka, ok? I sad se i ovo ugasila. Da smo sad imali neku veću, možete sjesti, da smo imali neku sada veću, Možete sjesti. <laughs> da smo imali neku veću posudu, malo bi duže gorila. Ali ako stavite svijeću eh, ili taj plamen unutar posude, prije ili kasnije, ta će se šta svijeća ugasiti. Evo vidite. Biblija nama kaže, kada čitamo Mate 5, od 14 do 16, mi ćemo danas i uključavati o tome, ali pazite što kaže u 16. stihu. Kaže, tako neka vaše svjetlo, čije? tvoje i tvoje i tvoje i tvoje i tvoje tvoje i tvoje tvoje, tvoje tvoje i svih njih tako neka vaše svjetlo što kaže neka vaše svjetlo svijetli pred ljudima ne u nekoj čaši ne sakriveno nego da svijetli svim ljudima da oni vide što naša dobra djela šta bi to bilo što su dobra djela što možemo učiniti za nekoga da je dobro ako se neko nađe u teškoj situaciji i treba pomoć, mi mu damo ruku i pomognemo mu, jel' tako? Ne prođemo pored njega samo kao da, ga ne, kao da ne postoji. Jel' tko zna, možda sutra i ja i ti ćemo se naći u isto takvoj situaciji, jel' tako? Znači, kada činimo dobra dijela, ono što je fantastično u ovom tekstu, završavlja, završava tekst, kada mi činimo dobra dijela, ta dijela će što? Ne govoriti o tebi i meni, nego će proslavljati Boga. Pa evo neka naše svjetlo, naša svijeća svijetli daleko od raznih čaša i posuda, neka svijetli u sredini, neka svi vide čiji smo i kome služimo. Amen. Veliki silni Bože, hvala ti što nas ljubiš i vodiš i voliš. Pomozi nam da budemo onakvi kakve ti si naumio za nas, da budemo, da budemo, pojedinci, djeca i odrasle osobe koje tamo gdje se nalazimo činimo promjenu u tome svijetu gdje se nalazimo zato što tebe volimo i što želimo biti tebi slični. Neka svijetlimo kao žišći pravi, kao svjetiljke koje promjenu donose zato što si ti nas promijenio. Amen. Hvala vam na pozornosti i možete ovaj eksperiment probati kod kuće sa svojim mamama i tatama. Možete ići na svoje mjesta. Hvala. Pognemo glave zatražimo boga i duha svetoga da nas vodi u današnjem razmišljanju veliki silni bože mi dolazimo pred tvoje prestolje da ti damo i odamo hvalu u ovim trenucima kada ćemo otvorati, otvarati tvoju svetu riječ ti potakni naša srca da ovo bude jedno osobno preispitivanje u kome ćemo svako od nas pogledati sebe i vidjeti što valja, što ne valja i što mora se učiniti kako bi bili te, ta, te svjetiljke i imali tu voljnost da budemo onakvi i kako ti želiš da budemo već danas. Jer kao što si rekao, ti možeš u našim životima učiniti da se već obasjava i vidi to kraljevstvo nebesko koje će doći. Daj da ljudi kada vide nas, vide taj, taj imidž, tvoj imidž, tu sliku tog Kristovog i tvog božanskog karaktera i neka duh sveti čini promjenu nama. Vodi moje riječi, da budu tvoje riječi, da Duh Sveti progovori kroz mene kako bi svako od nas našao sebe u ovome i napravio promjene. To je moja molitva za sve nas u tvoje veliko ime, u ime Isusova. Amen. Naša tema ili naslov današnje teme nosi naziv Magareća volja. Stih s kojim ćemo otvoriti današnje proučavanje razmišljanje, nalazi se u Ivanu 15, 7 i 8. Ako imamo naše Biblije, otvorimo sada naše Biblije. Svi koji god da je prijevod, svi su dobri. Što više prijevoda, dobar učenik Biblije, student uvijek ima više prijevoda tako uspoređuje. Ivan 15, 7 i 8 ćemo čitati. Ivan 15, 7 i 8 ili jovan jel tako ako ostanete u meni i riječi moje ostanu u vama iskačete što god hoćete i bit će vam u ovome se proslavlja moj otac u čemu da donesete mnogo ploda tako će biti moji, tako ćete biti moji učenici pazite ovo ovaj je tako složeni dubog tekst da bi mi mogli provesti sad nekoliko sati ovdje razmatrajući ga. Ali mi se hoćemo uh, uh, uhvatiti ili fokusirati na samo jedan dio ovoga cijeloga segmenta. Kaže, ako ostanete u meni svakako za bilo kakav uspjeh sa Kristom, sa Bogom, potrebno je da budemo jedno ili da budemo u nekoj vezi. Vi znate, sa svakim odnosom potrebna je komunikacija. Ako ostanete u meni i riječi moje ostanu vama, nije dovoljno samo biti u nečoj prisutnosti, treba se poučavati i uzimati ono što je dobro od onoga koje nas poučava, ako je mudar. Ako moje riječi ostanu vama, iskačete što god hoćete i bit će vam dano. Je li tako? Znači ovdje ne tražimo Ferarije i druge stvari u životu, nego mi tražimo ono što je na dobrobit onoga u čijoj smo prisutnosti. Jel' tako? Ide dalje. Sada ovo ključno što želimo naglasiti, gdje ćemo se fokusirati danas. U ovome se proslavljamo, otac. U čemu? Da donesemo mnogo ploda. Tako ćete biti moji učenici. Time što donosite, što plodove. Jedni star, jedan stari bračni par sjedio je uz vrat, vrata, tamo uz kamin i, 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 i grijao se u jednoj hladnoj večeri. Već su preko 60 godina bili u braku i tako su se pomalo tresli, ali zagrljeno sjedili blizu kamina. I dok ih je ta vatra grijala, ovaj suprug, ovaj stari dedica, je do, okrenuo se svoje ženi, zagrljio je i rekao je draga ženo, nakon 60 i više godina nemam što ja za tebe ne bi uradio. Ali pošto su oboje bili stari i ona je slabo čula, ona je rekla, molim, ne čujem te. Na to je on opet rekao, draga ženo, sve bi za tebe uradio, toliko si mi vrijedna nakon 60 godina. Molim, opet je ona rekla, sve bi za tebe uradio, rekla je ona. A onda se ona krenula njemu i rekla, nakon 60 godina i ti si meni dosadio. ako ne gajimo komunikaciju u našim odnosima. Pazite, ako ne gajimo komunikaciju u našim odnosima, ona će vremenom oslabiti i čuti ćemo nešto drugo. Zar ne? Ako ste u bračnoj vezi i ako nema to nekog zajedničkog jezika koji se gaji i gradi, vremenom ćete se otuđiti i što će dogoditi se? Imaćemo drugačije interese, drugačije želje, i smjernice za život. Isto tako je u odnosu sa Bogom. Ako ne gajemo komunikaciju s Bogom, i taj odnos će oslabiti i uzumrijeti. Zato nam kaže ovaj tekst da proslavljamo svoga oca kada donosimo plodove, a plodovi se mogu donijeti samo ako smo što? U Kristu, u meni i riječ njegova ostaje u nama. Događa li se meni i vama, da u tom odnosu s Bogom nekad nešto ne štima ili što bi bilo još gore da mi nekako čujemo nešto drugo nego što nam Bog govori. Jel se to kad dogodi? Ili sam ja jedini? Ili mi, ili ja znam da ja nekad imam svoje želje i interpretacije i htjenja što bi ja htio da Bog učini u mom životu. Ili možda još konkretnije pitanje, poznajemo li i čujemo li mi dobro glas Boži? Pazite, ovo je ozbiljno pitanje. Znamo li slušati, i prepoznati Boži glas. Jer mi se čini da često mi interpretiramo i razumijemo nešto sasvim drugom. Naša interpretacija je toliko slobodna da mi često dolazimo sa htjenjima pred Boga iz nekog svoga kuta. Jel' tako? Ali u kontekstu Ivan 15.7 i 8 kaže da mi ćemo ishati i tražiti od Boga i sve će nam dati, ali ishaćemo sve na temelju onoga koga znamo na čiji či smo savjet saslušali. I vidite, danas bih htio da malo razmišljamo ključnije o tom konceptu voljnosti, htjenja. Biti učenik ili sljedbenik, nekoga znati, biti i voljan, slušati i podrediti se toj osobi. A ovdje je riječ o Bogu. I zašto se, zato se postavlja ono ključno pitanje zašto smo često tvrdoglavi onda? Ili nismo, jer sam možda samo ja tvrdoglavi? I evo, ne možemo govoriti o tvrdoglavosti, a da se ne sjetimo jedne, jedne životinje, fine, drage, iz životinskog svijeta, a to je magarac. Kaže poslovica nekoliko, ja sam tu tri izvukao, ova je prevedena sa engleskog, treba će ti magareće godine da ti to završiš. Što to znači? Da će vam trebati sto godina da se nešto napravi. Jel ste spor, pa stanete, pa sjednete, pa skrenete, pa stanete i tako da. A pazite ovo, kaže, ti si tvrdoglav kao magarac. Ako vam to neko kaže, nije baš najbolji. Ima još jedna narodna, kaže, pao si sa konja na magarca. Znači, kao neka deklasifikacija, kao sad si niži sloj. Znači, magarci nekako u svojoj suštini nemaju neku dobru konaktaciju ili često se vežu neke negativne karakteristike uz njih. Pogotovo karakteristika tvrdoglavosti. Jel se slažete? Slažete se. Pazite, kada gledamo narav magarca i to su znanstvenici proučavali, oni u svojoj naravi su samo živi i brinu samo o vlastitom opstanku, pazite ovo. Sa, sa jakim instinktom ne raditi nešto ako će to dovesti njihov opstanak u pitanje. Ako oni smatra da su ugloženi, oni neće to odraditi zato što ne, nije dobro. Ali počudi po kakvi vijesu su vole učiti, pametni su, odlični su čuvari drugih životinja i jako su prijatni. Ali nekako u svojoj to čudi imaju slabu povezanost sa čovjekom. Za čovjeka da dobije njihovo povjerenje potrebno je da čvrsto se izgrađu, izgrađuju ti odnosi. Vrlo je interesantno. I oni koji imaju magarce i izgledajte odnose, taj magarac će biti i poslušan, neće biti tvrdoglav. Ne želim ni u jednom kontekstu spomenuti nas uspoređivati s magarcima. A zar nije interesantno da i mi ako nam je slaba povezanost sa Bogom kao što je njima sa čovjekom i mi se bojimo i imamo problem te komunikacije? Ili još dalje, mi često volimo raditi što je bolje za nas? Interesantno, vrlo interesantno. Ali magarci ako su izgradili povjerenje onda će tu biti i neškoj kvalitetnog odnosa. Zašto smo mi tvrdoglavi? Što to nas putava u tom odnosu sa Bogom da često nismo voljni? Ivan 8.12. Ivan 8.12. Vidite, kada govorimo o Bogu, problem našeg puta je da mi Često u našem životnom kršćanskom životu ne vidimo Boga koji ili Krista koji je ispred nas. Tu stoji i mi ga ne primjećujemo. Vidite, Bogu želi našu voljnost, ali često se suočava sa našom što? Tvrdoglavošću. Ivan 8.12. ja sam kaže Isus svjetlo svijeta onaj tko što mene slijedi Ivan 8.12. Neće hodati u tami, nego će imati što? Svjetlo života. Mi smo vidjeli te usporedbe i priče iz, iz Biblije i mi smo malo jednu ilustraciju imali ovdje kroz priču za djecu. Mi sve znamo da je svjetlo ako je negdje gdje ne treba biti, ako je sakriveno, da se ne vidi, a opet u našim životima mi tako djelujemo. Je tako? Što na, mene sputava da svjetlim za Krista? Jer se bojim da moje svjetlo nije dovoljno jako? ili da darodavac svjetla nije sa mnom. Nama ja jasno kaže ovaj tekst. Ako smo sa Kristom, ne možemo hodati u tami i imat ćemo svjetlo čega? Života. Ako smo sa Bogom, mi ćemo imati i svjetlo sa nama. Matej 14.16, to je tekst koji smo, jel tako, o kome smo razmišljali za vrijeme priče za djecu. I ovdje imamo na neki način odgovor što je to plod. Ranije smo čitali je tako, da, da, u Ivanu 15. poglavlju da oni koji proslavljaju oca imaju plodove ili rodove. Matej pet 16 do Vi ste svjetlo svijeta. Ne može se sakriti grad koji leži na gori, vrlo jasno. Ne, plaće, ne pale svjetiljku da je stave pod posudu, nego na njezinu postolje. I ona svijetli svima koji su što? u kući Pazi, pazite ovdje imamo dva koncepta imamo svjetlju koja svijetli tamo gdje se nalazi ne vrijedi će svijetliti tamo negdje okolo ako ne svijetlimo gdje jesmo znači svijetli u kući a tako neka i vaše svjetlo svijetli pred ljudima da i oni vide što vaša dobra djela e vidite to smo spomenuli dobra djela su nešto čemu mi težimo i volimo analizirati da li i drugi rade ali istinska dobra djela što prouzrokuju ili koja je njihova konačno rješenje ili plod proslavljaju kaže dalje tekst oca vašega koji je na nebesima prava djela i srca sama od sebe čine što ne govore o meni nego o kome o mom gospodaru biti živ kršćanin je kršćanin koji živi za druge. Biti živ kršćanin je kršćanin koji ima voljnost investirati se u druge. U kući i vani. Zato kaže Ivan 15, donesite mnogo plodova da se proslavi onaj koji vam je sve to i dao dok sam živio u americi u prvoj crkvi gdje sam radio imali smo jednu situaciju da je došla jedna obitelj kod nas nisu bili vjernici nisu bili iz nekih denominacije iz okolnih crkava oni su tražili naime netko im je blizak iz, iz, iz obitelji umro i tražili su prostor crkveni da bi imali kome, komemoraciju ispraćaja te osobe i dok su oni to tražili došli su i do naše crkve jer su svuda tražili i nitko im nije htio pomoć kada su čuli da nisu iz njihove denominacije i da nisu možda čak ni vjernici, nisu željeli da imaju sa njima posla. I naša sekretarica, mi smo, bila velika crkva, imali smo svoju sekretaricu, je rekla možete i mi smo imali razgovor kao vodstvo i dogovorili smo se i pala je meni čast ili, ili dužnost da održim e, taj cijeli proces. Nisam znao obitelj nit sam ih ikad upoznao nit sam znao toga koji je umro preminuo ali interesantno je da je sve to prošlo i poslije nekoliko tjedana dobili smo posebnu kartu ovako razglednicu i na njoj je pisalo vi ste božji anđeli na zemlji i hvala vam što smo mi to uradili pa gotovo ništa samo smo uzeli vrijeme i otvorili vrata svoga doma Jel tako? I ljudi kojima je bila potrebna po pomoć su osjetili da smo mi što? Da proslavljamo koga sebe, ne Boga. sluge Evanđelja i ovdje je jedan princip i koncept o kome bih htio jednom u, budu u skoroj budućnosti da razgovaramo, ovdje je riječ o jednom snu koji je Jelen Vajt imala gdje Boži narod ide da, da bere borovnice. Bog. Ovo je fantastična priča i ako se držimo ove priče, mi ćemo imati uspjeha u radu za Boga. Htio bih vam pročitati samo jedan mali ocijek ovdje. Ja sam ga preveo, nisam imao na našem jeziku i ispričavam se ako prevod je najbolji. Sa 328. strane sluge Evanđelja gdje kaže Vidjela sam veliku skupinu ljudi koja traže bobice. Skupina ljudi se raširila po polju tražići voće, plodove. Oko kola je bilo je mnogo žbunja, visokog i niskog punih borovnica, ali skupina ljudi se raširila predaleko i nisu ih vidjeli. Pazite koncept, došli smo skupljati borovnice i sve sad tu oko, oko kola koje, gdje su bile sve namirice za cijeli dan da se preživi ručak i tako dalje. Bilo je puno žbunjeva, ali ljudi krenuli su u Evanđelski rad i raširili su se daleko. A samo je Ellen White počela da, ko, da, da tu skuplja oko blizu i kaže dalje borovnice i plodovi ne mogu se naći odmah izvana moramo ih tražiti unutar žbunja i grmlja istina ne mogu se grabiti u gomilama ali pažljivo traganje među zelenim borovnicama dovest će do lijepih slatkih borovnica i ona dalje govori o tom konceptu da je ona našla mnoge gore na vrhu dok su drugi išli kopati ispod i tražiti daleko šta je nama rekao biblijski tekst koji smo čitali kada svijetli svjetlo mora da svijetli u kući, a isto tako i vama. Va, vani. Koliki je naš fokus u svakodnevnom životu na one oko nas? Imamo li tu brigu za druge? Osjećamo li tu odgovornost da je Bog možda mene stavio na posebno mjesto na poslu, na posebno mjesto u mom domu, da onima oko mene svijetlim? svojim ljubavlju Htio bih da sada kratko pogledamo i priču u Starom Zavetu, koju ne bi možda svako izabrao za, za, za ovu vrstu propovjede. Priča se nalazi u brojevima ili četvrtoj knjizi Mojsijeva, 22. poglavlje ovo je, ovo je priča o Balamu. Vi znate dobro ovu priču i zato se naslov zove kako? Magareća volja, voljnost. 22. poglavlje, brojevi ili četvrta knjiga Mojsijeva. Jer pitanje se postavlja dok tražite tko su naše borovnice. Ovdje je riječ o jednom priči gdje se nalazi jedan kralj Balak, i on je u velikoj panici. Zašto? Zato što je Boži narod na svom drugom izraelskom putovanju bili su neposlušni, došli su jel tako znamo pred Jerihom, nisu, nisu bili spremni ući, vidjeli su velike prepreke, nisu vidjeli Boga koji ih vjerno uh, prati i vodi i morali su ponovno još jedan krug kroz pustinju kako bi što naučili tešku lekciju. I sada na tom drugom putovanju Izraelci ponovno dolaze u blizu, u blizu Jerihona, sa te strane Jordana, ali ovdje se nalazi jedna, jedna druga ovoga, skupina naroda, Moabci i Midijanci. To su dvije skupine koje su zajedno nekako tu napravile pakt i savez, blizu živele su jedni do drugih i njihov kralj Balak odlučuje tražiti pomoć. Zašto? Zato što je veliki izraelski narod, veliki boži narod našao se tu na njihovom posjedu. I on se bojao da će što? Izginuti. On nije znao da Bog nije njima dozvolio, izraelskom narodu, da ulaze na njihov posjed, već da samo prođu ovdje. Ali u toj cijeloj panici on smatra da pošto je ovdje radi sa nečim što je van ljudske moći, on se uplašio i traži od jednog ili neku vrstu nadnaravne sile da se bori protiv Boži. On je bio siguran i svjestan Božje moći. Zašto? Zato što je izraelski narod u 21. poglavlju, proglavlje prije, već prošao tu pored njih i tu je bio jedan veliki car basanski zvan Og. On je bio gigant, džin. Kako mi kažemo to? Giant. Div je bio, da. On je bio ogroman čovjek. Ali Bog je vodio svoj narod i oni su uništili sav taj ne znam, božački narod. I sada je došao izraelski narod tu pred vrata Moabaca i Midijanaca. I svakako njihov kralj Balak se sav uspaničio. I on sada šalje svoje vođe i mi ćemo čitati 22. poglave 6. i 7. stih u jedno mjesto gdje se nalazi jedan poseban čovjek koji ima rješenje za sve njihove probleme. 7. stih i 8. I utputiše se starješine Moaba i starješine Bindijada s nagradama za vraćanje u svojim rukama. I dođoše Bileamu ili Balamu i kazaše mu Balakove riječi. I reče im on, ostanite ovdje ove noći pa ću vam prenijeti riječi kako mi gospod kaže. I ostadoše knezovi Moabski no s Bileom. I što radi? Balam, koji je u jednom trenutku svoga života, i vidimo tu naznake u ovom biblijskom tekstu, bio Boži čovjek, vidovnjak koji je imao proročki dar, pazite, Bog daje darove raznim ljudima, ali i nažalost nekako u tom svom životu on je taj proročki dar krivo usmjerio. I mnogi komentatori se čak i ne slažu sa konceptom da je li tako, on ikada bio Boži prorok. Ellen White nam sugerira da je, a ima par biblijskih tekstova koji to sugeriraju. Interesantno je da ovdje on zna što mu je činiti, ali traži Bože proviđenje. I dođe deveti stih, Bog Bileamu ili Balamu usred noći i reče mu, kakvi su to ljudi s tobom? Deseti stih, i reče Balam Bogu, Balak, sin Siporov, kralj Moaba, poslao ih je meni rekavši, Evo, neka jedna, ne, neki je narod izašao iz Egipta i prekrio lice zemlje. Dođi sada, prokuni im ih, možda ću biti kadar nadvladati ih, istirati ih. I reče Bog Bilamu i Balamu, neboj ići s njima. Što kaže Bog? Ne. Nemo prokrinjati taj narod jer je blagoslovljen. Često u životu Bog nama da jasan znak i kaže ne često proučavajući njegovu Božju riječ i njegove propise, mi jasno znamo što nam je činiti. I njegov poziv i voljnost da budemo ti koji smo svjetlonoši njegovog posla je jasan. Ali mi često volimo pitati pod pitanja. Sve ja to razumijem, Bože, ali zašto ne bi probali ovo? I tako vidimo ovdje da se počinje Balam nagađati sa Bogom. I tako čitamo dalje. Ustade Bala ujutro i Balakovom knezovima reče, idite u svoju zemlju gdje gospod odbija pustiti da idem s vama. Znači on ne kaže ovo nije što Bog želi, nego on neće. Ste primijetili to? Tada Balak 15. stih. Opet posla knezovi, jer su njemu rekli što u 14. stihu. Balam je odbio doći s nama, ali ima tu nešto što ne ima. I opet on dolazi, Balak, balakovi jel tako šalje nove knezove, veće, častnije, sa više bogatstva, sa više slave. Vidite, biti izabrano od strane Boga je jedna stvar, ali često oholost, pohlepnost, položaj, bogatstvo i mnoge druge stvari, jel tako popularnost, udobnost čine svoje da mi imamo svoju interpretaciju onoga što Bog od nas traži i to u nama stvara vlastite pobude i želje i zato kaže u 12. stihu ne idi broj jedan tri kratke e, obzervacije ili tri kratke pouke bih htio podijeliti s nama kada smo kada stvaramo odnos s bogom i kada stvaramo to, to zajedništvo vrlo je važno da razumijemo da bog traži potpunu poslušnost i odanost od nas pazite ovo je broj jedan parametar, potpuna poslušnost i odanost Bogu. Mi vidimo u ovom tekstu, mi proučite ga kod kuće, da on ponovno dolaze ovi, o, ovi ljudi i on ponovno ide pitati Boga, pa jesi se možda predomisli u čemu je stvar? Toliko nečkanje, kada je jasna poruka. I na kraju krajeva Bog znate ono i vam on se dogodilo kada vam da vam supruga kaže ne, mar, idi i radi to. A često supruge kad nešto kažu, misle nešto drugo, je li tako? Tu imamo tu karakteristiku Boga gdje je jasno rekao jednu stvar i objasnio i ne mora više ponavljati, ali pošto čovjek neće da sluša, Bog da onda da te vlastite pobude želje uzmu dominantnost i da vode stvar. Pa imamo slobodnu volju. I tako na kraju Bog mu kaže, idi. Iako Bog nije sretan s tim, kaže nam tekst da se Bog razgnjevio. I raspali se gnjev Boži 22. stih, zato što je pošao, stoga mu anđeo gospodine ostade kao protiv njega putu. I znamo sad taj dio priče jako dobro, ali tako kad smo odrastali, to je bila jedna od mojih omiljenijih priča, Ali ovdje imamo čovjeka kome se životinja suprotstavlja. I gle, od svih životinja koja? Magarica. Nije slučajnost. Kada najtvrdogle životinja koja gleda svoju korist stane, zato što vidi nešto bolje od mene koji je od Boga poslan, onda imamo veliki problem, zar ne? Broj jedan, Bog traži potpunu poslušnost i odanost od nas. Broj dva je da Bog traži voljnost iz svog srca. Mi u ovoj priči ne vidimo da Balam ima voljnost iz pravih pobuda. Njegova voljnost je bazirana na što? Šta smo rekli? Na slavi, na bogatstvu, renomeju, sve što mu je nudio ovaj car, kralj. 32. stih, opet. Tri puta zaustavlja Magaricu i svaki puta kada Andžel zaustavlja Magaricu, što se događa? tučeju, udaraju. I ono što je najžalosnije u ovoj priči, što Balam kada, sad ću vam reći, i otvori gospodin Usta Magarici, 28. I reče ona Balamu, što sam ti učinila da si me već tri puta tukao? I reče Balam Magarici, zato što si me učinila smješnim. Da mi je mač u ruci, sada bi te ubio. Nekad naš ponos je toliko jak i čvrst u onome što radimo, da ne vidimo Boga i ono što želi od nas, nego idemo svojim putem. I ovdje je, je, je komično ili tragikomično da ova magarica progovara i kako ona progovara što? To ne iznenađuje balamo, nego on se još i raspravlja s njom. Pa Bog mu je pokazao sve putove, ne možemo više pokazati koliko je veliki silan i kako ima sve pod kontrolom ali bala mu to ne vrijedi kao što smo proučavali u, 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 u pouci kada se savjest prži kao, kao jel tako kao pečat kada se ošteti ta koža i nema se više osjećaj savjest više ne radi kako treba a ovo ovaj je bio boži čovjek koji je imao poseban proročki dar koji je znao što bog od njega traži biblijski tekst nam jasno govori da je balak i otišao kod njega jer što god je ovaj blagoslovio bilo je blagoslovljeno Bog je radio kroz ovog čovjeka. Na kraju Balak se, Balam se i, i postavlja Bogu, kaže, o Jahve, silni, ali negdje na tom putu to svjetlo se ugasilo. I ta voljnost je nestala. I jasno u 32. stihu kaže sada Andžo, Bo, Andžo Balamu, tvoj put nije meni po volji, ali ti i dalje hodaš naprijed. Broj jedan, što smo rekli, Bog traži našu potpunu poslušnost i odanost. Broj dva, Bog traži voljnost iz sveg srca. I broj tri, Bog traži iskren odaziv svih nas. Vidite, mogu ja reći da i u ovom trenutku nema šta drugo bavam nego da klekne na noge i kaže Bože u pravu si. Ali iskrenog pokajanja ili promjene nije nikada došlo. Mi znamo iz teksta dalje da on ide i, i, i pokušava da proklene narod i svakog Boga sve više blagosilja. Ali nažalost tamo u 31. poglavlju se vidi kasnije kada nije mogao protiv Boga imao je drugu strategiju da dođe do tog bogatstva koje mu nije dao balak jer nije uspio jel tako proklet narod Boži i onda unesu oni razvratan život među Bože ljude, jel tako, među Izrael i tako se uništi eh, ono što je Bog njima kao za, zavjet dao. Što možemo naučiti iz ove priče? Svakako, tragično je kada magarica ima veću voljnost nego čovjek Boži. Vidite, ovaj tekst nam govori da kada govorimo o poslanju koje je Bog dao svojoj crkvi, nikakve vrste talenata, darova i mogućnosti i sposobnosti nisu ključne, već voljnost. Mi možemo smatrati za sebe da smo obična životinja i magar koja nema velike sposobnosti, ali ako pokazujemo voljnost da želimo da nas Bog iskoristi, čudva stvari Bog može kroz nas učiniti. Ima jedna priča, pazite, ovo je samo priča, mi znamo da je to nemoguće, moram se ograditi, ali je simpatična ideja, jer kaže da je jedna narodna priča da je čovjek i Isus su se našli u jednoj trgovini. I dok su tu bili u toj trgovini, i ovaj čovjek je bio jako razočaran svojim životom i nije vidio izlaza On, i kazao mu je isus pa što je što, zašto si takav a čovjek mu je rekao čuj Isu, ja ne mogu više svoj križ da nosim toliko je velik ja ga više ne mogu nositi mogu li ja da uzmem neki drugi križ a ova trgovina je bila puna raznih križeva ogromnih svjetlucavih velikih sve što su ljudi nosili i on je tako gledao, izašao iza je svoj metar i počeo da ih mjeri, gleda pa da nađe neki sto manje, dobra strategiju imao. I tako on počeo da traži i onda je ugledao tamo iz daleka jedan jako mali križ. I sav se oduševi izmjerio ga, u, kaže ovaj mali, kaže, Bože, evo, ja sam izabrao, ja bi uzeo ovaj križ. A na to njemu Isus rekao, možeš ti uzeti ovaj križ, ali samo želim reći da je to taj križ s kojim si ti ušao u radnju. Vidite, ja ne kažem da mi svi nemamo teške živote. Ne želim ni aludirati da nam je imalo lako. Ali ako malo uzmemo vremena i pogledamo oko sebe, vidjet ćemo koliko tek pate ljudi oko nas. Kakve strašne priče ljudi imaju. Možda sam baš ja taj ili ta osoba koju Bog čeka i traži da nekome kaže neku lijepu riječ. Da pokaže ljubav, da pokaže Krista kroz svoj život. Teške su priče, ja znam da neki od vas imate jako teške živote, ali mi imamo nadu. Mi imamo vječnost. Pokažimo voljnost. Ustanimo svakoga jutra sa ovom idejom. Bože, današnji dan će biti puno izazova, ali volio bi ili voljela bi da danas u mom životu se pojavi osoba koje mogu nešto reći o tebi. Ako tako se budemo budili ujutro i počinjali dan, ja sam siguran da će nam Bog dati rezultate. Vidite, jedno od ključnih karakteristika nevoljnosti je po meni, ja se mogu to iz svog osobnog života ranije reći, ja sam se bojao što će Bog učiniti sa mnom ako sam voljan. Jeste se kad pitali to? Pazite, toliko je Bog silan i voljan i moćan da može učiniti sve, da, sam se ja to prosto bojao što znači ako se ja njemu skroz predam, što će sa mnom raditi. Ali kada govorimo o našem predanju Bogu, nema polovičnosti. I zato nam kaže Ivan 15, 7 i 8, ako ostanete u meni, riječ moja ostane u vama, iskačete što god hoćete i bit će u vam u ovome se prepoznaje što? I prostavlja moj otac da donosite mnogo plodova ili roda. I tako ćete biti i moji učenici. Svi smo pozvani. Otpočnimo svaki dan sa Kristom. Pet minuta, Bože, danas pokaži osobu u mom životu koju mogu nešto reći o tebi. Koju mogu dotaknuti ljubavlju. I krenimo svakoga dana druga stvar koju bi ja volio da uradimo je da napravimo liste napravimo jedan krug ljudi koji su nam bliski s kojima imamo kontakt koji nisu dio naše obitelji za kojima patimo za koje, koje želimo im isto najbolje molimo se za njih stavimo ih na posebno mjesto kao jedno utočište koje ćemo, u kojem ćemo ja i bog tražiti kako da se dopredo tih ljudi napravimo drugu listu ljudi koji su isto poznanici ali malo dalje koji nisu nam oni najbliži srodni, s kojima isto imamo kontakt Upišimo sva imena. To je mjesto našeg rada. To je gdje se borovnice skupljaju. Nemojmo ići srljati daleko ići okolo. Okrenimo se našim životima. Svjetlimo u kući gdje jesmo. Činimo promjenu. I neka ti plodovi Božjega rada u našem životu se vide među svima nama. Amen. Daj da ovoga jutra bude naša odluka sve činiti samo s tobom. Daj nam voljnost i hrabrost i smjelost kako bi mogli ići naprijed. Otvori nam oči kako bi vidjeli koliko si nam potreba. Toliko je ljudi koji su puni boli i suza i tame i tuge oko nas. Daj da vidimo potrebe ljudi. Daj da osjetimo tu brižnost i, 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 i teret za druge i za njihovo spasenje. I da sa ljubavlju dotičemo ih kao što si ti nas dotaknuo. To je molitva za sve nas u ime Isusovo. Amen.